Dragi gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Novigradsku kroniku u kojoj donosimo pregled najznačajnijih tema koje smo pratili tijekom protekle godine u ovom šarmantnom gradiću na sjeveru našeg poluotoka. Ostanite s nama. U okviru opsežne rekonstrukcije Novigradske kinodvorane u novi, suvremeni, multimedijalni, kulturni i društveni centar, krajem veljače su na svoja mjesta na zidove kinodvorane vraćena 4 Maskarellijeva platna s motivima Novigrada, izvorno nastala početkom 50. godina prošlog stoljeća. Platna su naime proteklih mjeseci bila u Hrvatskom restauratorskom zavodu na stručnoj i temeljitoj konzervaciji i restauraciji, te su potpuno obnovljena, primjereno zaštićena i uokvirena, vraćena u Novigrad, a zatim i postavljena na svoja mjesta. Rekonstrukcija našeg starog gradskog kina koje je sagrađeno 54. godine je praktički u završnoj fazi, dovršavaju se vanjski radovi, a što se tiče unutrašnjosti je praktički sve gotovo, čeka se samo namještaj i očekujemo naravno da to bude gotovo do 1. maja. Otprilike to su rokovi, malo se odužilo naravno i zbog COVID-a, i zbog nekih promjena na projektu, ali vrlo smo zadovoljni sa svime što je napravljeno. Evo, nedavno istaknut ću za nas Novigrađane vrlo bitno, vraćene su i slike Maskarellija koje su napravljene upravo za ovu kinodvoranu i koje ilustriraju život na ovim područjima početkom 20. stoljeća. Riječ je o 4 slike velikih dimenzija nastale u tehnici tempere na platnu koje je glasoviti rovinjski slikar, danas nažalost pokojni Bruno Maskarelli, 1953. godine naslikao po narudžbi za prostor tada novo izgrađene kinodvorane Narodnog sveučilišta. Radi se o novigradskom ciklusu u okviru kojega su nastale 4 slike. Provincija na moru, Mediteranijeta, život priobalne Istre i rustikalna Istra. Ovaj pomalo simbolični, ali važan događaj jedna je od posljednjih u nizu aktivnosti u okviru višemjesečnih radova na uređenju i rekonstrukciji Novigradske kinodvorane u suvremeni multimedijalni, kulturni i društveni centar. Slike su vraćene na zidove glavne dvorane nakon što su u njoj obavljeni svi radovi na uređenju i opremanju tog prostora, od ugradnje novih instalacija preko postavljanja novih podnih i zidnih obloga, sve do ugradnje suvremenog multimedijskog sustava ozvučenja i rasvjete. Osim glavne dvorane, najveći dio radova na preuređenju obavljen je i u drugim prostorijama, odnosno dijelovima zgrade, u ulaznom holu, na pozornici, u ljetnom kinu s dograđenim zatvorenim koridorom, te u drugim propratnim i servisnim prostorima. Vjerujem da će svi novi građani biti zadovoljni s onim što nudi novi kulturni centar, jer će to sad biti jedan moderan, kulturno multimedijalni centar koji će pružati mogućnosti za bavljenje kulturom, ali ja bih rekao i puno više od toga. Dakle, jedan prostor koji će biti na raspolaganju svim novim građanima za njihove aktivnosti, za programe i naravno grad će u tom prostoru organizirati predstave, kino predstave, kazališne predstave i ostale programe koji su bitni za kulturu ovoga grada. Projekt rekonstrukcije Novigradske kinodvorane započeo je 2011. godine kada je grad Novigrad inicirao razgovore sa svim dionicima u gradu koji se bave kulturom i organiziraju kulturne i druge manifestacije, a sve kako bi se njima osigurao suvremeni, tehnološki kvalitetno opremljen prostor za obavljanje kulturne djelatnosti. Tako da smo od one osnovnog prostora dogradili dio vanjskih prostora, ostavili smo i ljetnu pozornicu, dakle tako da ćemo imati i unutrašnje i vanjske programe, a sama kinodvorana je podijeljena, znači ima mogućnost podjele u 3 neovisna prostora. Ona se može koristiti kao jedan veliki prostor, ali može se koristiti kao 3 neovisna prostora, tako da se paralelno mogu odvijati
tri programa. Svaki od tih prostora ima svoje karakteristike, tako da je prilagođen određenim manifestacijama, određenim programima i vjerujem da je to onaj najveći dobitak koji taj multimedijalni centar ima danas i vjerujem da će predstavljati jedan od najbolje uređenih i opremljenih centara na području Istre, a vjerujem i Hrvatske. Do 1. svibnja, za kada je predviđen završetak rekonstrukcije dvorane, predstoji još dovršetak radova u ulaznom holu dvorane, nabavka i ugradnja stolica u parteru gledališta, postavljanje zastora na pozornici i u prostoru dvorane, opremanje namještajem ulaznog hola, odnosno predvorja, te garderoba uz pozornicu i kancelarije, kao i uređenje okoliša zgrade. U prostoru muzejske zbirke Austro-Ugarske ratne mornarice Galerion potpisan je ugovor o suradnji između grada Novigrada i Povijesnog i Pomorskog muzeja Istre u Puli na projektu formiranja kulturno-povijesne zavičajne zbirke i njezine muzeološke prezentacije. Riječ je o predmetima kulturno-povijesne vrijednosti iz privatne zbirke Serđa Goba, značajnih za Novigrad i sjeverozapadnu Istru, za koje je grad Novigrad u postupku otkupa. U društvu pročelnika Upravnog odjela za kulturu i zavičajnost Istarske županije Vladimira Torbice i Serđa Goba kao vlasnika zbirke, ugovor o suradnji potpisali su ravnatelj Povijesnog i Pomorskog muzeja Istre Gracijano Kešac i novigradski gradonačelnik Anteo Milos. I intencija je evo zajedničkim snagama sačuvati, stvoriti kvalitetnije prostore za prezentaciju, a za nas kao malu sredinu vrlo bitna je stručna pomoć stručnjaka iz Povijesnog i Pomorskog muzeja koji će izabrati eksponate koji će biti izloženi i koji će naravno zajedno sa nama tu zbirku imati u vlasništvu. Dakle, želimo sačuvati ovo što smo u Novigradu stvorili zadnjih 15 godina, ono što je gospodin Gobo stvarao cijeli život kao jedan pasionirani kolekcionar i sačuvati jedan dio naše prošlosti i naravno pokazati tu našu tradiciju, morsku, ribarsku tradiciju i našim mnogobrojnim turistima koji dolaze. Grad Novigrad je s Gobom kao vlasnikom zbirke potpisao ugovor o njezinu postupnom otkupu. Zbirka se nalazi trenutno u gradskom prostoru, ona je tu već 15 godina. Grad je za proširenje tog prostora otkupio jednu novu zgradu, a radimo i na proširenju ove zgrade u kojoj se trenutno nalazi postojeća zbirka. Za tu namjenu uložit ćemo velika sredstva, revalorizirat ćemo ovaj prostor u samo starogradskoj jezgri, ali ono što je najbitnije i što treba uvijek naglasiti je da ćemo sačuvati dio nas, dio naše povijesti. Ravnatelj Povijesnog i Pomorskog muzeja Istre, Gracijano Kešac, izrazio je zadovoljstvo što su na poziv grada uključeni u ovaj projekt prikupljanja primjerenog izlaganja i općenito adekvatne valorizacije postojećeg i budućeg zavičajnog fundusa Novigrada. Ta zbirka sadrži pretežno građu iz razdoblja Austro-Ugarske monarhije velikim dijelom, a dobrim dijelom je to građa koja se odnosi znači, na pomorstvo i na brodogradnju. Sa te strane je i za nas zanimljiva, jer i mi čuvamo takvu sličnu građu u našim zbirkama. A kažem, drago nam je da ta suradnja sa Novigradom da će biti dvosmjerna, jer osim što ćemo pružati svoju pomoć i usluge njima, s druge strane moći ćemo tu građu, ona koja neće biti naravno neće biti u tom trenutku na nekom postavu ili koristiti se za izložbenu djelatnost, moći ćemo koristiti i za naše izložbene projekte u buduće. Evo. A osim toga, to je i u duhu i u onom što propagira Istarska kulturna strategija o pomoći kulturnih ustanova u organizaciji manjih zbirki, kulturno-povijesnih i zavičajnih zbirki diljem Istre. Pa evo, mislim da je s te strane od koristi ta naša suradnja.
pasionirani kolekcionar Sergio Gobo o svojoj vrijednoj zbirci kaže. Sadašnja zbirka se dijeli na, počinje sa Napoleonom, Austro-Ugarska, to je još uvijek glavni dio, onda je drugo, mislim, razdoblje između dva rata i drugi svjetski rat, i zadnja stvar je aviorat, spremam ribarstvo, od kojih je već jedan dio postoji, ali ribarstvo, ono, industrije i tako dalje, i onda spremamo izložbu o podmorničkom ratu, podmornice na Jadranu, također izuzetno važna tema, razvijamo dalje aviorat, htio bi doći do današnjih vremena, znači i Uljanik i druge stvari. Dogradnja zgrade u kojoj je trenutno smješten nastojati će se financirati sredstvima iz europskog projekta čija je priprema pri kraju. U Novigradu je svečano potpisan ugovor o radovima novogradnja i rekonstrukcija sustava odvodnje Novigrad i Brtonigla, čija je vrijednost gotovo 55 milijuna kuna. Ugovor je to koji se provodi u okviru projekta poboljšanje sustava odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda u aglomeracijama Umag, Savudrija, Novigrad i Istarski. U okviru ugovora predviđena je izgradnja glavnih transportnih kolektora, proširenje sustava odvodnje u naseljima i rekonstrukcija postojećeg sustava odvodnje. Ovo je, kao što smo naglasili, već četvrti u nizu potpisani ugovor i na ovaj način fazu ugovaranja, dogovaranja i potpisa smo priveli kraj. Vrijednost ovog ugovora je 55 milijuna kuna i radi se o sustavu odvodnje na području općine Brtonigla i grada Novigrad. Značajan projekat prvenstveno iz razloga što će se stvoriti svi preduvjeti za rekonstrukciju cjelokupne mreže u starogradskoj jezgri grada Novigrada, koja u zadnjih 70 godina kao takva nije dirana. Znači, postojeći mješoviti sustav će se razdijeliti, bit će odvojeni sustav što oborinske, što fekalne odvodnje. Otprilike radi se o dužini od 2450 metara fekalnih cijevi i negdje kilometar i 300 ili 1300 metara oborinske odvodnje, a ujedno iskoristit se i prilika kada se već radi kopa da se učini rekonstrukcija vodovodne mreže. Sama vrijednost sam naglasio 55 milijuna, od toga je 40 milijuna sa sufinancirano različitim vrstama, što je europskih sredstava, što hrvatskih voda, što državnog proračuna, i cjelokupna investicija je u protuvrijednosti 10% od grada Novigrada i općine Brtonigla. S tim da će grad Novigrad oborinsku odvodnju financirati iz dijela svojih sredstava u 100% vrijednosti. Postojeći sustav pročišćavanja je koncipiran na način da postoji uređaj u naselju Nova Vas, postoji uređaj u općini Brtonigla i postoji postojeći novigradski uređaj koji je pušten u funkciju negdje 2010. godine. To je definitivno jedini uređaj sa prvim stupnjem pročišćavanja u Istri. Financiran je te godine preko Jadran projekta. Bilo isto tako sufinanciranje u 50-60% vrijednosti tuđih sredstava. Međutim, sada u odnosu na razvoj studije, izvodljivosti i svega, pokazalo se definitivno da je mogućnost i prilika poništiti dva stara uređaja u Brtonigli i u Novoj Vasi koji su već i preko 30 godina starosti. Neisplativo je bilo investirati ponovo u njih i cjelokupnu odvodnju usmjeriti preko naselja Fiorini i Karijedor koji su već dio općine Brtonigla, a spojeni su na novigradski uređaj, premostiti i imati jedan jedinstveni uređaj kapaciteta 30.000 ekvivalenata. Tako da imamo dovoljno protoka vode i u zimskom periodu, a i u ljetnom. Kapacitet od 30.000 ekvivalenata je definitivno, bit će dovoljan za sve. Predsjednik uprave izvođača slovenskog CPG-a Martin Gosenca istaknuo je kako će radovi biti izvedeni u predviđenom roku u trajanju od 37 mjeseci. Rokovi za izgradnju ovog projekta su nešto više od 3 godine i zbog toga jer se
čuva, odnosno ne radi se između turističke sezone. U turističkoj sezoni se ne radi, zbog toga je, jer se preuređava sama gradska jezgra, se ova preuređenje zavlačuje na 3 godine. Znači svako godinu 1/3 grada se preuredi da može život normalno ići dalje u gradu. Sa ovakvim projektima imamo puno iskustva, sa prve strane u Sloveniji gdje smo ovakve projekte radili 4 godine natrag, a sad nam je ovo 4. projekt u Hrvatskoj koji gradimo u smislu izgradnje kanalizacijske mreže. Sve će ići po planu koliko nam je sada poznato. Sad, ako mi otkopamo neki kanal i vidimo da, ne znam, kuća nema temelja, ko zna šta će se desiti. Ali za sada ne vidimo poteškoća kod izgradnje. Gradonačelnik Novigrada Anteo Milos istaknuo je kako je ovo jedan od najtežih i najznačajnijih projekata u posljednjih nekoliko stotina godina. Projekt je to kojim će se zadirati u svaku kuću i svaku ulicu grada. U više navrata smo naglašavali da je ovo povijesni projekt, znači ovo današnje potpisivanje je dio više potpisivanja koje se desilo na našem području, znači od Umaga do Novigrada. Ono što je važno reći da će se na našem području uložiti u očuvanje i zaštitu prirode preko 130 milijuna kuna. Dakle, s tim novcem na području Novigrada nagradit ćemo prije svega uređaj za pročišćavanje otpadnih voda na 3. stupanj, a paralelno s time ide se u sanaciju i rekonstrukciju kompletne kanalizacijske mreže unutar starogradske jezgre. Dakle, skoro 3,5 km uličica grada biti će sanirano, rekonstruirano sa novom mrežom, odvojena oborinska odvodnja i izgrađena nova vodovodna mreža. Dakle, jedan vrlo zahtjevan projekt, ali projekt koji će dati jednu novu kvalitetu svim žiteljima Novigrada, a ono što nas posebno veseli što ćemo realizacijom ovog projekta stvoriti preduvjete da se uredi i parter u starogradskoj jezgri. Prije svega oplućenje, uređenje trga, gradskog trga koji je dugo godina čekao upravo ovaj dan da se krene sa realizacijom infrastrukture da bi se onda moglo urediti i ono vanjsko lice našeg grada. Vjerujem da će trebati puno strpljenja u realizaciji ovog projekta. Danas smo to naglasili i samim izvođačima i predstavnicima 6. maja. I vjerujem da ova ekipa koja je pripremila ovaj težak projekt, vrlo zahtjevan projekt, ima sve predispozicije da ga uspješno i kvalitetno privede kraju. Gradska knjižnica Novigrad predstavila je nedavno knjigu u vlastitom izdanju pod nazivom Šetnja novigradskim vinogradima i kantinama, sjećanja i svjedočenja. Knjiga nastala kao rezultat zavičajnog projekta knjižnice Novigradski vinogradi, koji je za cilj imao očuvanje lokalnih običaja i priča vezanih za obradu vinograda. Taj smo projekt prijavili na natječaju Zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva iz Pule još krajem 2019. godine, a trebao se realizirati u 2020. što zbog nekakvih loših uvjeta koji su tada epidemioloških vladali, nismo uspjeli, te smo ga realizirali u ovih 6 mjeseci od 1.1. do 30.6. U sklopu ovog projekta nastala je knjiga Šetnja novigradskim vinogradima i kantinama. Realizirali smo jednu izložbu koju možete vidjeti u našoj knjižnici. Isto tako organizirali smo 2 predavanja, jedno za učenike osnovne škole Rivarela, konkretno za 8. razrede, i jedno predavanje za opće stanovništvo koje se može vidjeti na web stranicama škole. To je predavanje bilo organizirano u suradnji sa Etnografskim muzejom Istre, odnosno s njihovom kustosicom Nušom Hauser. A kako je zapravo došlo do ideje za realizaciju ove knjige, ravnateljica ističe. 2019. Kad je zašao taj natječaj, kad smo malo proučavali tu natječajne propozicije, vidjeli smo da se financiraju i zavičajna tematika. Malo smo razmišljali o tome što bismo mogli, nešto što bi se očuvalo kroz godine koje dolazi, što možda nestaje i neće ostati zabilježeno, pa smo odlučili da bi bilo lijepo doznati kako se nekad uzgajala vinova loza u Novigradu, na kojem području, kojim alatima.
Pa evo, odlučili smo da to budu vinogradi ovoga puta i u sklopu ovog projekta razgovarali smo sa našim sugrađanima, ovim starima, ali možda i ovim mlađima koje smo uključili preko udruge vinogradara i vinara Novigrada. Stari naši sugrađani su nam ispričali da se nekad, su se vinogradi nekad obrađivali volovima, kravama, jednostavnim alatima, uglavnom motikom i onda kroz godine uvodila se postepeno mehanizacija, 60. godina traktori, ali još 80. godina na području Novigrada su se loze obrađivale sa volovima i kravama i donosile u Novigrad u takozvanu kantinu sočale, nosilo se grožđe na vozovima, a onda 80. godina počinju zaista traktori i više ne možete vidjeti u Novigradu ni volove ni krave. Ali tradicija uzgoja vinove loze i proizvodnje vina na novigradskom području, unatoč tomu što je sve manje onih koji se žele baviti poljoprivredom, se očuvala. Ona više nije masovna kao što je nekad bilo kroz poljoprivredno-industrijski kombinat Umag, PIK Umag. Sada je to više obiteljska nekakva gospodarstva, jer je PIK nekad u Novigradu 60. godina, a on se sam razvio kroz seljačke i poljoprivredne zadruge. PIK Umag je nekad zahvaćao ogromne površine u Novigradu. Tih površina više danas nema, nisu tako velika, ali evo imamo neke mlade vinogradare koje nastavljaju svoju obiteljsku tradiciju i koje rade vrlo cijenjena vina. Knjiga sa 70-ak stranica uz stare fotografije o vinarima i alatima koji su se tada koristili za uzgoj vinove loze i proizvodnju vina, tiskana je u nakladi od 100 primjeraka. I nju smo podijelili našim kazivačima jer smo razgovarali s našim sugrađanima, a isto tako zainteresirani je mogu podići u knjižnici, to besplatno, i već se glas o tome pročuo i stvarno nam dolaze naše građani, zainteresirano pitaju i evo dijelimo i stvarno još malo pa koji je još uvijek zainteresiran neka dođe do knjižnice i rado ćemo pokloniti jedan primjerak svakome ko želi. Dragi gledatelji, završeno je još jedno izdanje Novigradske kronike. Budite ponovno s nama drugog ponedjeljka u siječnju sljedeće godine.